Record Theme Photoboot. Fotkaj, printaj, zalijepi. Samo jednim dodirom stvorite nezaboravne uspomene na svom vjenčanju. Uz pomoć našeg tehničara odaberite odgovarajuće rekvizite, zauzmite pozu ispred romantične zavjese s lampicama te izradite neograničen broj visokokvalitetnih fotografija tijekom četverosatnog najma. Fotografije su dostupne u našoj online galeriji. Gosti na vjenčanju mogu zalijepiti svoje fotografije te napisati nešto uz njih u knjigu gostiju, koja dolazi u sklopu Royal Photo video paketa. Weddings Record Team. Next level of wedding videography.